Običan zaron ovdje u Moluntu, nedaleko od Dubrovnika, postao je fantastično otkriće. Na 85 metara dubine ronioci su pronašli izgubljenu njemačku podmornicu, potopljenu u Prvom svjetskom ratu prije više od 100 godina. Malo nekada ribarsko mjesto na samome jugu Hrvatske, nadomak Prevlake, danas je okrenuto turizmu. Njegovi mještani nisu ni slutili da se u moru, samo 2 milje od lučice, već više od stoljeća krije važan dio povijesti. Otkriće se nije dogodilo slučajno. Naš domaćin Vlaho Ljubenko 2006. godine odveo je našeg kolegu Damira Mlinarića koji je prvi zaronio na ovoj olupini. Nakon toga 2007. godine Damir i ja smo zajedno zaronili i napravili smo prve snimke olupine, ali pregledavanjem snimki i proučavanjem povijesnih podataka došli smo do nekakvog zaključka da je to minolovac D2. Nakon 13 godina ronilački tim Dražena Goričkog Dragor Sab, specijaliziran za duboke zarone, vratio se na lokaciju s posebnom opremom i namjerom da točno odrede što leži u dubini. Dubine na kojima ronimo su preko 60 metara do 120 i 130 metara. Oprema je posebna i ona je konfigurisana tako da održava osnovne životne funkcije čovjeka i najsličnija je opremi koju koriste astronauti u svemiru. Nasuprot najmodernijoj ronilačkoj opremi je stara drvena barka s koje se roni. Brod s kojim plovimo na lokaciju je vrlo star, izrađen je 1906. godine. Sa 113 godina staža, stariji je od bilo čega što se Draženov tim u dubinama nada pronaći. Na 85 metara dosta je tamno i jako je teško roniti bez svjetla. Temperatura je bila 14 stupnjeva, cijeli uron je trajao 3 sata. Malo je bolja vidljivost nego prošlih dana, tako da smo mogli malo bolje snimiti stanje olupine. Pa brod nije. Ronili smo na olupinu, pretpostavljali smo da je minolovac, međutim nema konture broda i naprijed ima karakterističan detalj krilca, to meni sve liči na podmornicu neku. Kad sam zaronio tu, sam se iznenadio što je drvena paluba na vrhu olupine. Meni je prvi dojam bio da je to onda brod, jer vidi se da je propala paluba, vidi se da je koja je bila drvena, vidi se grede. I onda sam naučio da su zapravo podmornice s Prvog svjetskog rata imale drvene palube, da kad su na površini da posada može hodati. Svaku dvojbu vezano uz to što je u dubini otklonio je natpis na brončanom poklopcu topa te njegova pozicija. Znamo da je UC24 po tome. Daljina odgovara od otvora i top je 88 mm, označen je sa 8,8 cm. I piše u bot. Bila je duga 55 metara, a nakon isplovljavanja iz Boke, pogodivši je torpedom u desni bok, 1917. godine potopila je francuska podmornica Circe. Ovo je jedina podmornica u Jadranu. Odlično je to što leži na dubini od 85 metara i bit će dostupna većini tehničkih ronioca. Nadam se da ćemo još puno puta zaroniti na njoj. Vrijedan je to doprinos Draženova ronilačkog tima koji iza sebe već imaju 2 podvodna otkrića povijesno vrlo važnih brodova. Talijansku topovnjaču Palestro koja je sudjelovala u Viškoj bici i oklopnjaču Garibaldi. Svakako je riječ o vrijednom pronalasku, naime riječ je o podmornici iz Prvog svjetskog rata, gdje znamo da su bile rjeđe podmornice u upotrebi, u vojnoj upotrebi i pronalazak zapravo samo skoro cjelovite, vrlo dobro sačuvane podmornice za nas arheologe, one koje skrbe o podvodnoj kulturnoj baštini, zaista jedinstveno i rijetko i vrijedno. Ovaj arheološki nalaz privući će ronilačke timove iz cijeloga svijeta i dati vjetar u leđa ronilačkom turizmu na tom području. Pa smatram da hoće, zbog toga što je to jedina potopljena podmornica u Hrvatskoj. Nadam se da će taj lokalitet u narednih godina postati vrlo popularan i da će biti posjetitelja i u našem ronilačkim centru i u ostalim ronilačkim centrima u okolnom području.
To je i jedina korist, jer za ovakvo otkriće ne postoji ni naknada, ni nagrada. Nama je jednostavno to hobi kojim se mi bavimo i koji nas veseli. Hobi koji će, nadamo se, rasvijetliti još mnoge tajne skrivene u mračnim dubinama Jadrana.